U ulici kardinala Stepinca na Babinom kuku nalazi se nekadašnji Franjevački samostan Svetog Josipa koji je od Franjevaca 2006. godine kupila družba kćeri Milosrđa. Sada zbog lošeg stanja namjeravaju obnoviti kuću, no ne kako bi se bavila turizmom. Informaciju nam je potvrdila službenim dopisom provincijalna predstojnica. Načinjen je projekt obnove kuće s izgradnjom 14 skromnih apartmana koji će služiti potrebama naše zajednice. Smještaju se stara koji će redovito živjeti u kućnoj zajednici, sestrama na proputovanju, pripravnicama i suradnicima u karizmi naše družbe. Ovdje vrlo jasno i odgovor na svima koji na bilo koji način osporavaju ovu gradnju, dajem do znanja da smo kao družba ovaj posjed mogli prodati za skupe novce i prepustiti ga onima koji bi ovdje izgradili daleko zamašniji objekt i imali sadržaje koji ni na koji način ne bi uključivali vjerske objekte. Upravo zato što nam je stalo do općeg dobra, posebice vjernika, koji su bili upućeni na slavljenje vjerskih obreda u našoj redovničkoj kapelici Svetog Josipa, odlučili smo se i uz znatne žrtve naših sestara ustrajati na obnovi i izgradnji prikladne kuće upravo na ovom posjedu. Misna slavlja redovito su se održavala u prostorijama kuće u kapelici Svetog Josipa, što ne znači da neće ni u budućnosti, sve u suradnji s Dubrovačkom biskupijom. 10 godina uglavnom je biskupija uspjela naći svećenika, nekoga od mirovnih svećenika iz Svetničkog doma koji su tamo slavili svetu misu za okolne vjernike. Kako će biti u budućnosti, evo ovisi o samim radovima na toj kući koja je u dosta lošem stanju, a ovisi u konačnici o raspoloživosti i mogućnosti svećenika Dubrovačke biskupije. Naši svećenici su sve stariji i sve bolesni, tako ako mi uspijemo pronaći svećenika, svakako bismo, iako bude mogućnost u kući, sa tim misama za vjernike koji tamo u blizini žive, nastavili. Svakako za gradnju bit će potrebno zatražiti dozvole od nadležnog odjela grada Dubrovnika. Evo u ovom trenutku naš nadležni upravni odjel nije zaprimio nikakav zahtjev za izdavanje građevinske dozvole na ovoj lokaciji za koju pitate. Prema GUP-u grada Dubrovnika, u ovom dijelu grada, dakle riječ je o Lapadu u ulici kardinala Stepinca, predviđena je zona mješovite namjene, pretežno stambene i tu se mogu ugraditi zgrade maksimalne visine do 13 metara. Potražili smo i mišljenje građana u gradnji nove kuće. Ja sam imao priče s prvog mog sina, kad su bila trojica djece ovdje se pričestio u crkvi Svetoga Josipa, a iza rata ih je bilo na drugo dijete 93. E sad znate koje su sad omjeri. I znači, lijepe uspomene svakako. Prije rata i poslije rata i tako dalje. Jes, to bolje je ovako da ostane kako je, ja se slažem. Sam navikao na tu zgradu, a sad sila Boga ne moli. Njihovo je vlasništvo, njihove su želje, njihove su ideje. Oni imaju pravo da koriste to što imaju zakonsko i šta ja tu mogu. Iz družbe kćeri Milosrđa poručili su i kako je želja da kuća bude završena do 100. obljetnice osnutka družbe koja je pak sljedeće godine.